Nakon poduže ljetne stanke, ponovo su se okupili gradski vijećnici na 13. sjednici gradskog vijeća. Ona je počela aktualnim satom, a pitanja gradonačelniku i pročelnicima postavilo je 10 vijećnika. Najviše pitanja vezano uz odvoz komunalnog otpada, od rasporeda odvoženja do stanja u stambenim zgradama. Nezavisna vijećnica Anica Radvan istaknula je kako je rješenje za probleme koji su nastali prvenstveno u naselju Andrije Hebranga lako, no zato mora postojati volja gradske uprave. Ono što zapravo mislim da smo trebali napraviti, evo to je nekakav moj prijedlog, a ne vidim zašto to i ranije nismo napravili, zakon o gospodarenju otpadom nama nikako ne priječi da mi kontejnere držimo na javnim površinama. Jedini preduvjet je da grad Slavonski Brod donese odluku o tome da, o tome za što ćemo mi namijeniti javne površine. Dakle, na Hebrangu očito postoji veliki problem s otpadom, naselje u vrlo neurednom stanju. I prometna infrastruktura bila je česta tema vijećničkih pitanja, od toga kako su odrađeni poslovi na pješačkoj stazi u Osječkoj ulici, potreba za izmjenama u regulaciji prometa u pojedinim ulicama, do rekonstrukcije pješačke zone u centru grada. Budući da programom građenja komunalne infrastrukture do 2023. godinu nije planirana rekonstrukcija ulica Stavčevića i ulica Ivana Plemenitog Zajca, na temelju kojeg posebnog zakona i pripadajućeg zakonskog članka se izvode navedeni radovi. Znači, Stavčevića i Zajčeva su bile u proračunu osigurana sredstva, mislim, da li 12, 13 ili koliko milijuna kuna osigurano baš za Stavčevićevu i za Zajčevu, znači bili su u proračunu. Ja nisam rekla da oni nisu bili planirani u proračunu, ja sam rekla da za njih, da oni nisu uvedeni u plan izgradnje ili rekonstrukciju komunalne infrastrukture, a po zakonu o komunalnom gospodarstvu one moraju i trebaju biti u planu da bi mogli biti planirani u proračunu. One jesu planirani u proračunu, ali vama predstavničko tijelo, odnosno gradsko vijeće nije dalo dozvolu za izvođenje tih radova, što znači da ste prekoračili svoje ovlasti. Postavljeno je i pitanje o javnom gradskom prijevozu koji godinama čeka na potpisivanje novog ugovora s prijevoznikom. Taj natječaj je već 3 ili 4 puta, nije sad bitno poništen. Procijenjena vrijednost nabave iznosila je 3 milijuna eura bez PDV-a, a natječaj se javio ponuditelj s nešto višom ponudom od te procijenjene. Ponuda kao takva prelazi planirana sredstva i naravno ne odbijena. E sad pitanje se odnosi na uvjete koji se traže za tu procijenjenu vrijednost nabave. Da li smatrate da su oni realni obzirom da u uvjete spadaju električni autobusi, kad znamo da samo jedan takav autobus košta skoro kao cijela procijenjena vrijednost natječaja? Kada je riječ o školstvu, postavljeno je pitanje o prehrani u gradskim osnovnim školama. Kada će biti dovršene školske kuhinje, puštene rade u školama u kojima nema? Jer zapravo smatramo da će se na taj način svesti, odnosno otvarit će se uvjeti u kojima će ta kuhinja ipak biti kvalitetnija i bolja. Podat će se zapravo da djeca imaju 2 kuhana obroka varimo u jednom danu razmaku 2-2,5 sata. To nije baš neka dobra situacija. Nekad se znao događati da isto vrstu obroka imaju zapravo i užinu i u tome boravku kao tako. Krenuli smo znači sa školskom prehranom u školama gdje su kuhinje opremljene, gdje smo uspjeli opremiti, urediti, u tim školama se kuha obrok. A što se tiče ovih ostalih, znači morali smo ići na vanjskog dobavljača, odnosno na tvrtku koja se javila na natječaj, jer nije baš jednostavno ni napraviti par tisuća obroka. Što se tiče ovog pitanja kada će biti dovršene školske kuhinje, nažalost, isto smo imali natječaj gdje na pojedine radove se nije javio nitko. Znači, a ne možemo to obaviti bez javnog natječaja. Vijećnicu Anitu Holub zanimalo je zašto je smanjen broj stipendija za srednjoškolce u deficitarnim zanimanjima. Planirana sredstva su bila za 50 učenika u iznosu od 60 eura mjesečno, no sam tekst natječaja sada nudi stipendiju za 30 učenika sa istim planiranim iznosom sredstava od 60 eura. Gdje je nestalo ni 20 učenika ili zašto se to dogodilo od prihvaćanja proračuna do potpisivanja natječaja? Nisam upoznao da je nestalo 20 učenika, ne znam što je u natječajnoj dokumentaciji. I aktualni gradski projekti zanimali su vijećnike, poput završetka zvjezdarnice u Tvrđavi. Upravo zato što se radi projekt iznimne vrijednosti, iz izvješća gradonačelnika je razvidno da je potpisan ugovor za nabavku teleskopa. Zanima me je li se tijekom planiranja vodilo računa o svjetlosnom onečišćenju, pošto se zvjezdarnica planira graditi u samom centru grada,
a poznato je da se upravo iz takvih razloga slični objekti grade zapravo izvan gradskih područja, ne uz visinama. Pa u biti moje pitanje je li odabrana lokacija najidealnije mjesto za gradnju zvjezdarnice i hoće li spomenuto biti prepreka za ostvarivanje njenog punog potencijala. Nakon što je ovoga ljeta nekoliko zaposlenika napustilo gradsku upravu, postavilo se pitanja i uvjeta rada. Koliko je grad Slavonski Brod, odnosno gradska uprava, poželjan poslodavac, jer svjedoci smo brojnih otkaza što pročelnika, odnosno privremenih pročelnika, što službenika gradske uprave. Ono što me konkretno zanima je što se događa u gradskoj upravi, vrši li se teror nad zaposlenicima, što radite tim ljudima? Očekuje li se možda od njih više od njihovih realnih mogućnosti i onoga što im je u opisu radnog posla ili je problem u sposobnostima onih koji su rekli ne dođe? Mislim da ste na pogrešnu adresu uputili pitanje, znači da bi trebali ta pitanja uputiti na ljude koji eventualno daju otkaz ili koji ne mogu izdržati taj teror, kako vi kažete. Ja ne vidim nigdje terora, nisam terorista, više sam humanista i po zanimanju i po svemu, tako da znači svako ima pravo, traži sebi lakše i možda bolje radno mjesto. Nakon aktualnog sata uslijedila je rasprava o radu gradskih institucija iz kulture i sporta te gradskih vrtića, te o izvršenju proračuna i radu gradonačelnika u prvoj polovici 2023. Uz prigovore oporbenih vijećnika na neka izvješća, ona su glasovima koalicijske većine usvojena.